Vijest o ubojstvu svećenika šokirala je malenu župu kraj Bihaća. Beživotno tijelo prva je pronašla domaćica župnog dvora. Došla sam tu na vrata, otrčala vrata i vidjela svećenika kako leže i odmah sam pobjegla. Od strane da zovnem muža, da zovnem komšije, da izađu. Policija i dežurne ekipe odmah su izišle na teren i utvrdile da je riječ o teškom ubojstvu. To ćemo u vođenju dana istrije to sve imati u vidu, u smislu da dokažemo sudrskost izvršioca. Pored svećenikova tijela, navodno su pronađeni predmeti koji ukazuju na nasilnu smrt, no motivi se tek utvrđuju. Prema riječima župljana, župnik je vodio miran život i za njega imaju samo riječi hvale. Dobar. Kako je tu sve mentalitet ljudi, on je bio dobar. Katolički vrh u BiH u šoku je. Odgovornim smatraju službe sigurnosti jer su već dva puta ubijenom župniku maskirani provalnici upali u dvor, a nitko nije uhićen. I to je zapravo vrlo upozoravajuće svim službama sigurnosti da ne smiju dozvoliti da se oni koji kradu, koji pljačkaju, koji ubijaju, ohrabre se da ih se ne goni. Doista jedno bezumno, brutalno, bezobzirno nasrtanje na čovjeka. Vijest o ubijenom svećeniku zaprepastila je gospičko-senjskog biskupa Milu Bogovića, koji ga je posljednji put vidio prije 10 dana. Imao je svoj stil života, ali može se reći da je sve ljude volio i da je onoliko koliko znao učinio za njih. Župa Zavalje, iako se nalazi u Bosni i Hercegovini, pripada gospičko-senjskoj biskupiji. Biskup Bogović sumnja da iza svega stoji ista grupa pljačkaša koja je ubijenom svećeniku već provaljivala u župni dvor.